No možda bi nam ministrica htjela objasniti kako je to povećana zaposlenost u Virovitici gdje je prošli tjedan s radom prestala šećerana, baš zbog dalekovidnih politika njezinog ministarstva, a 60 radnika i radnica ostalo bez posla. Da ne spominjem poljoprivredne proizvođače, šećerne repe koje su u hrani. Možda bi nam rekla kako smo zatvaranjem spomenute šećerane, kako je povećana proizvodnja visoko kvalitetne hrane. Kako smo time povećali zaposlenost u Virovitičko-podravskoj županiji, koja je prilikom predstavljanja nacionalne razvojne strategije poslužila kao ogledni primjer jednog od najnerazvijenijih dijelova Hrvatske. Na prošloj cijeloj konferenciji za tisak upozoravali smo na probleme proizvodnje prerade šećerne repe. Iako je to loše za reći, ali gdje bi nam bio kraj da problema imamo samo u ovom sektoru poljoprivrede i prerađivačke industrije. Nova poljoprivredna premija za njih je u rasponu od 5 do 25 lipa. A ne tako davno, u 2020. ta premija je iznosila 40 do 75 lipa. Veliki je to udar za mljekare, a istovremeno u Hrvatskoj nemamo dovoljno mlijeka. Za pretpostaviti je da će većina ovih malih isporučitelja mlijeka prodati krave, prestati se baviti poljoprivrednom proizvodnjom koja im je do sada bila izvor dodatne zarade. Želimo iskoristiti ovu priliku i predstaviti statističke podatke u sektoru mlijeka u zadnjih 5 godina. U 2015. prema podacima iz jedinstvenog registra domaćih životinja na području Republike Hrvatske bilo je 9948 isporučitelja mlijeka, a u 2020. taj broj je pao na 4750 isporučitelja mlijeka. Dakle, iz navedenih podataka vidljivo je da je broj isporučitelja mlijeka smanjio se za 5198 isporučitelja.